Prvi je kolovoza 1964. godine. Razarač američke ratne mornarice USS Maddox patrolira 10 do 20 nautičkih milja od obale Demokratske republike Vijetnam ili Sjevernog Vijetnama. Maddox je skupljao podatke o radarskim postajama u Sjevernom Vijetnamu i o pokretima ratnih brodova Sjeverno-Vjetnamske mornarice. Godine 1954. na konferenciji u Ženevi dogovoren je prestanak rata između Francuske, kolonijalne gospodarice većeg dijela Indokine i Viet Mina, ili Lige za nezavisnost Vijetnama. Viet Min, u kojem su glavnu snagu činili komunisti predvođeni Ho Chi Minhom, tražio je stvaranje jedinstvenog socijalističkog Vijetnama. Ali u Ženevi nije dobio taj Vijetnam. Na konferenciji je uz puni pristanak supersila Sjedinjenih Američkih Država i Sovjetskog Saveza Vijetnam podijeljen na dva dijela. Sjeverno od 17. paralele stvorena je Demokratska Republika Vijetnam, u kojoj je vlast imao Lao Dong ili Vijetnamska radnička stranka, kasnije preimenovana u Komunističku partiju Vijetnama. Južno od 17. paralele stvorena je Republika Vijetnam, u kojoj su vlast imale nekomunističke snage. Prema odredbama Ženevske konvencije godine 1956. na teritoriju cijelog Vijetnama trebali su biti održani slobodni izbori pod nadzorom Međunarodnog kontrolnog komiteta. Cilj je bio ujedinjenje Vijetnama po jednom vlašću, koja bi dobila većinu na tim izborima. Režim u Južnom Vijetnamu, predvođen premijerom Ngo Dinh Diemom, odbio je provesti te izbore, jer se bojao da će komunisti na njima pobijediti. Sjedinjene Američke Države, novi zaštitnik Južnog Vijetnama, podržale su Diemovu odluku. Rukovodstvo Sjevernog Vijetnama odlučilo je onda nastaviti oružanu borbu za ujedinjenje zemlje i socijalističku revoluciju. Ho Chi Minh je još 1946. godine upozorio francuske kolonijalne vlasti: možete ubiti 10 mojih ljudi za svakog ubijenog Francuza i čak s tim omjerom u žrtvama ja ću pobijediti, a vi ćete izgubiti. Nakon 1956. Sjeverni Vijetnam dobio je nove protivnike, režim u Južnom Vijetnamu i njegove pomagače Sjedinjene Američke Države. Zato je u kolovozu 1964. razarač Maddox patrolirao u Tonkinskom zaljevu ispred najvažnijih luka Sjevernog Vijetnama. Pored toga što je pratio radarske postaje u Sjevernom Vijetnamu, Maddox je tog 1. kolovoza 1964. pratio 4 južnovjetnamske topovnjače, koje su noć prije isplovile iz luke Da Nang i napale sjevernovjetnamska lučka postrojenja. Pokrete Maddoxa i južnovjetnamskih topovnjača pratili su sjevernovjetnamski brodovi. To su pak bili torpedni čamci kineske proizvodnje. Što se tada dogodilo, opisuju James Stuart Olson i Randy Roberts u knjizi Gdje su domine pale? Amerika i Vijetnam, 1945-2010. Sjeverno-vjetnamski patrolni čamci približili su se Maddoxu. On je otvorio vatru i patrolni čamci su ispalili nekoliko torpeda. Mlazni zrakoplovi s nosača zrakoplova USS Ticonderoga napali su sjeverno-vjetnamske brodove i sve ih oštetili. Sljedećeg dana Maddoxu se pridružio još jedan razarač, USS C. Turner Joy. Predsjednik Johnson zapovjedio je brodovima da nastave s patrolama. Tijekom travnja i svibnja 1964. Vijeće za nacionalnu sigurnost predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, načelnici Združenog stožara Američke vojske i Američko vojno zapovjedništvo u Južnom Vijetnamu razvili su operativni plan 3764. Cilj plana bio je provođenje ograničenih vojnih operacija s ciljem eliminiranja ili znatnog smanjenja potpore Sjevernog Vijetnama snagama Vjetkonga na jugu Vijetnama. Plan je predviđao provođenje vojnih akcija u Kambodži i Laosu s ciljem uništenja baza Vjetkonga, napade na lučka postrojenja u Sjevernom Vijetnamu, taj se dio već provodio kao operativni plan 34A, i američko strateško bombardiranje 96 odabranih ciljeva u Sjevernom Vijetnamu. One 4 južnovjetnamske topovnjače izvodile su napade na lučka postrojenja u Sjevernom Vijetnamu prema planu 3764. Olson i Roberts pišu: još je južnovjetnamskih topovnjača isplovilo iz Da Nanga kako bi izvodile napade prema operativnom planu 34A.
4. kolovoza Maddox i C. Turner Joy uhvatili su radio promet sjeverno-vijetnamskih brodova. Radio poruke s tih brodova bile su zbrkane i pune bijesa. Napetosti su bile sve veće. I na Maddoxu i na C. Turner Joyu. Mornari s oba broda vidjeli su ocjaje na svojim radarima, za koje su vjerovali da su tragovi torpednih čamaca. Mornar na sonaru na Maddoxu izvijestio je o podmorskim zvucima, za koje je mislio da su zvukovi nadolazećih torpeda. Oba broda počela su manevre za izbjegavanje i počeli su pucati u mrak u pravcu tih ocjaja na radarima, iako nisu vidjeli sjeverno-vijetnamske patrolne čamce. Nekoliko sati kasnije, kapetan John Herrick, zapovjednik na Maddoxu, zaključio je da vjerojatno nije ni bilo napada, da su olujno more i atmosferski uvjeti stvorili one radarske ocjaje i da su manevri za izbjegavanje stvorili zvukove nalik na one koje daju torpede. Do trenutka kada je Herrick poslao svoj izvještaj, bilo je prekasno. Do tog trenutka, kako to pišu Olson i Roberts, vojno zapovjedništvo američkih snaga u Saigonu, zapovjedništvo snaga na Pacifiku na Havajima, združeni stožer u Pentagonu i Vijeće za nacionalnu sigurnost bili su poput stršljenovih gnjezda. Prije nego što je stigao izvještaj s razarača u Tonkinškom zaljevu, admiral Ulysses S. Grant Sharp, zapovjednik američkih snaga na Pacifiku, izvijestio je da se u Tonkinškom zaljevu dogodila zasjeda. Već u poslijepodne 4. kolovoza zrakoplovi s nosača zrakoplova Ticonderoga i Constellation napali su baze sjeverno-vjetnamskih torpednih čamaca i naftna postrojenja u sjevernom Vijetnamu. Dok su zrakoplovi napadali te mete u sjevernom Vijetnamu, američki predsjednik Lyndon Johnson držao je govor koji su prenosile sve tri nacionalne televizijske mreže. My fellow Americans, as president and commander in chief, it is my duty to the American people to report that renewed hostile actions against United States ships on the high seas in the Gulf of Tonkin have today required me. Lyndon Johnson u govoru je izjavio da se agresiji protiv mirnih sela u Južnom Vijetnamu pridružila i otvorena agresija na morima protiv Sjedinjenih Američkih Država. Johnson je obećao brzi odgovor na tu agresiju, ali je i rekao da ne traži veći rat. Johnson je lagao. Već sljedećeg dana otišao je u Kongres i vođama Senata i predstavničkog doma počeo objašnjavati rezoluciju koju je sastavio njegov savjetnik za vanjsku politiku William Bundy. Rezolucija je zapravo bila bjanko ček američkom predsjedniku da radi što god hoće u Indokini. Olson i Roberts pišu. Johnson je zamolio senatora Williama Fulbrighta, demokrata iz Arkanzoa, da bude izvjestitelj za rezoluciju. Stari prijatelj i veteran mnogih bitaka u Senatu pristao je. Senator George Aiken, republikanac iz Vermonta, rezoluciju je vidio kao otvoreno dopuštenje Johnsonu da vodi rat bez njegova formalnog proglašenja. Ali Johnson je Aikenu i drugim senatorima dao ono što su zvali puni Johnsonov tretman. Njegova je ruka bila čvrsto oko njihovih ramena, njegovo lice blizu njihovima, da su im se nosevi dodirivali. Umiljavao se, molio, zapomagao, obećavao i prijetio. Nakon što je sastanak završio, pristali su podržati njegovu rezoluciju. Na zajedničkoj sjednici Senatskih komiteta za vanjsku politiku i oružane snage, senator Wayne Morse, demokrat iz Oregona, želio je znati jesu li Sjedinjene Američke Države isprovocirale napad sjeverno-vijetnamskih patrolnih čamaca. Američki državni tajnik za obranu, Robert McNamara, na to je pitanje ovako odgovorio. Prije svega, naša mornarica nema apsolutno nikakve veze s tim, niti je bila upoznata s bilo kojim akcijama Južnog Vijetnama. Razarač Maddox se kreta u međunarodnim vodama po zadatku koji imaju i drugi razarači posvuda po svijetu. McNamara je lagao. Američki razarači provodili su planove američke vojske i podržavali su napade južnovjetnamskih topovnjača. Ali laž je davala rezultate. Američki kongres je s golemom većinom prihvatio Tonkinšku rezoluciju. U senatu su samo dva senatora, Morse i Ernest Gruning iz Aljaske, glasala protiv rezolucije koja će u povijest ući pod imenom Tonkinška. U toj je rezoluciji pisalo.
Kongres podržava odlučnost predsjednika da poduzme sve nužne mjere da se odbije oružani napad protiv oružanih snaga Sjedinjenih Država i da se spriječi daljnja agresija. Sjedinjene Države su prema tome spremne, ako to predsjednik odluči, da poduzmu sve nužne korake, uključujući i upotrebu oružane sile. Važnost Tonkinske rezolucije najbolje opisao sam predsjednik Johnson. On ju je komentirao ovim riječima. Riječi u Tonkinskoj rezoluciji su poput bakine spavačice. Prekrivaju sve. Tonkinska rezolucija dala je predsjedniku Johnsonu mogućnost da učini sve što hoće u Vijetnamu. U rat u Vijetnamu Sjedinjene Američke Države ušle su bez odluke Američkog kongresa. Da stvar bude gora, do te odluke vodio je niz laži, dezinformacija, katastrofalnih odluka i izbjegavanja puteva odlučivanja određenih ustavom i zakonima. Najbolji primjer takvog načina odlučivanja je rečenica Lyndona Johnsona o incidentu u Tonkinskom zaljevu. On je taj incident komentirao riječima: "Ti glupi mornari su vjerojatno pucali na leteće ribe." Da nešto nije u redu s američkim angažmanom u Vijetnamu bilo je jasno senatoru Morzu. Njega je prije sastanka u Tonkinskoj rezoluciji netko iz Pentagona obavijestio o pravoj misiji američkih razarača u Tonkinskom zaljevu. Ali prava istina o američkom ulasku u rat u Vijetnamu saznaće se tek objavom takozvanih pentagonskih papira. 13. lipnja 1971. godine dnevnik New York Times počeo objavljivati niz članaka temeljenih na istraživanju koje američki tajnik za obranu Robert McNamara naručio 1967. kako bi proučio put kojim su Sjedinjene Države otišle u rat u Vijetnamu. Ta povijest američkog angažmana u Vijetnamu bila je napisana u 47 tomova. Imala je oko 3000 stranica pisane povijesti i oko 4000 stranica dokumenata. Sadržaj tih dokumenata bio je porazan za američke administracije od Harrya Trumana do Lyndona Johnsona. Tih oko 7000 stranica, navelo je Hannu Arendt, jednu od najvažnijih filozofa politike 20. stoljeća, da napiše esej na temu Laž u politici, govori profesor dr. Žarko Puhovski. Hannah Arendt piše dva paralelna eseja, to je jako važno, koje zove Istina u politici i Laž u politici. To je baš njoj slično, da to s jedne strane radi sistematički i povijesno sistematički, a s druge strane da su povodi, što isto važno, veoma različiti. Istina u politici se bavi reakcijama, i to vehementnim reakcijama, na njezinu knjigu Eichmannu, a Laž u politici se bavi pentagonskim papirima. I ona, to je po mojem sudu njezina velika kvaliteta, na razini reakcije na novinske članke, doslovce, izvodi teoriju visokog ranga. Ono što je za nju načelni problem, i kad je riječ o istini, i još više kad je riječ o laži, je zapravo, grubo, ali po mojem sudu točno rečeno, pokušaj da spasi politiku od nametanja striktno teorijsko-filozofijskih, ili ako hoćete, naprosto filozofijskih kriterija, tipa istina, odnosno laž, to jest da kaže da je zbivanje politike kao prostor u kojem se slobodno optira za načine funkcioniranja, razvoja, obrane, zajednice itd. ima nadređeno mjesto, dakle važnije, od pitanja o istini i laži. I to je nešto što se naravno klasičnoj epistemologiji, dakle spoznanoj teoriji, čini skarednim. Hannah Arendt je na jedno mjesto onda uzela onu klasičnu rimsku izreku Fiat justitia perat mundus, dakle neka bude pravde pa makar propao svijet, kao Fiat veritas perat mundus, dakle neka bude istina pa neka propadne svijet, i pokazivala da je to ograničenje čitave političke koncepcije u odnosu na istinu, odnosno laž. Ono što je po mojem sudu iznad svega ključno u toj njezinoj izvedbi je rečenica koja glasi: naša sposobnost da lažemo, ali ne nužno je naša sposobnost da kažemo istinu, pripada onom malom broju očigledno dokazivih činjenica koje potvrđuju ljudsku slobodu. I tu je paradoks. Ja govorim istinu iz obveze do koje sam došao spoznaju. Dakle, ja sam u smislu adekvacijske teorije istine Aristotelove, gdje iskaz odgovara, odnosno razumski stav odgovara činjenicama, ili evidencijske teorije, da mi je to, kao kod Heideggera, se naprosto prosvjetilo kao istina. Ja sam, kad sam spoznao istinu, u obvezi govora u istini. Dakle, ja nisam slobodan. Nasuprot tomu, u laži je meni otvoreno mnogo stvaralački danih mogućnosti u kojima će se moje sposobnosti iskazati. Dakle, ja mogu slobodno lagati,
a ne mogu slobodno govoriti istinu. Utoliko je laž bliža pluralističkoj politici. I to je ključni paradoks. Ona sigurno ne zastupa laž kao neku opciju koja bi bila primjerena. Ono što ona hoće reći jest da je laž neizbježna u političkom životu. Daniel Ellsberg rođen je 7. travnja 1931. godine. Završio je ekonomiju na prestižnom Harvardskom sveučilištu, tamo je 1962. i doktorirao. Tema doktorata bila je teorija odlučivanja. Do doktorata Ellsberg je imao iza sebe službu u američkim marincima, gdje je zapovjedao vodom i satnijom i radu RAND korporaciji, koja je većinu svojih istraživanja radila za američku vojsku i sigurnosne službe. Isprava se Ellsberg bavio nuklearnom strategijom i teorijom nadzora i zapovjedanja na nuklearnim oružjem. Ali 1964. zaposlio se u Američkom ministarstvu obrane kao posebni pomoćnik pomoćnika ministra obrane za međunarodne sigurnosne poslove. Ellsberg se više nije bavio nuklearnom strategijom. Sada je bio okupiran Vijetnamskim ratom. Ellsberg je onda na 2 godine otišao u Južni Vijetnam, gdje je radio u timu umirovljenog generala Edwarda Lonsdale-a, koji je radio za State Department. Lonsdale je bio jedan od ključnih obavještajaca u ranom razdoblju američkog uplitanja u rat u Vijetnamu. Za vrijeme boravka u Južnom Vijetnamu, Ellsberg je sudjelovao i u borbama s Vijetkongom. Kada se vratio u Sjedinjene Američke Države, on je nastavio raditi za RAND korporaciju. Područje njegovog rada bilo je sudjelovanje u pisanju opsežnog istraživanja o tome kako su se Sjedinjene Američke Države uvukle u Vijetnamski rat. Do tada je već Ellsberg bio protivnik daljnjeg nastavka rata. Rad na onome što će kasnije postati poznato kao pentagonski papiri suočit će ga s činjenicama o tome kako su Sjedinjene Američke Države uopće ušle u taj rat. Steve Sheinkin u knjizi Najopasniji, Daniel Ellsberg i tajna povijest Vijetnamskog rata, piše: McNamarino istraživanje bilo je zvijer teška 47 svezaka. Bilo je tu oko 1 milijun riječi tajnih, vladinih i vojnih dokumenata i još oko 1,5 milijuna riječi narativne povijesti koju su napisali istraživači. Ellsberg je poznavao tu priču i nije postojao neki poseban dio koji bi ga šokirao. Ono što ga je pogodilo bila je matrica obmane i kako je ona bila jasno dokumentirana. Sve bilo tu, počevši od Trumanove odluke da podrži francuski rat za ponovno osvajanje bivše kolonije, iako se znalo da većina ljudi u Vijetnamu podržava neovisnost i Ho Chi Minha. Drugi dokumenti pokrivali su godine nakon francuskog poraza, kada je Eisenhower radio s vladom Južnog Vijetnama, kako bi odgađao i potkopao izbore za koje su znali da će na njima pobijediti Ho Chi Minh. Matrica se nastavila u 1960-ima. Dokumenti su pokazali da je predsjednik Kennedy poslao specijalne snage u Južni Vijetnam u proljeće 1961. i tako prvi put poslao američke trupe u borbu u Vijetnam. Javnosti o tome nije ništa rečeno. Većina istraživanja usredotočila se na Johnsonove godine. Bili su tu ciljni izvještaji koji su tvrdili da bombardiranje Sjevernog Vijetnama nema nikakav mjerljiv učinak na sposobnost Hanoja da pokrene i podržava vojne operacije i da je u bombardiranju u 1965. i 66. ubijeno oko 36.000 ljudi i da su njih 80% bili civili. Ono što sam imao u svom sefu u Rendu, Ellsberg će se kasnije prisjetiti, bilo je 7000 stranica dokumentiranih dokaza o laganju 4 američka predsjednika i njihovih administracija, koje se protezalo na razdoblje od 23 godine. Ellsberg više nije mogao šutjeti u svemu tome. Prvo je pokušao nagovoriti neke američke senatore, protivnike rata, da oni objave pentagonske papire koje on fotokopirao. Senatori nisu mogli biti izvedeni pred sud zbog toga. Senatori su oklijevali i onda je sam Ellsberg dao nizu dnevnika, prije svega New York Timesu i Washington Postu, pentagonske papire. Kada su oni izašli u javnost, izazvali su burnu reakciju. Jedna od onih koja je reagirala bila je i Hannah Arendt. Ona je u studenom 1971. u časopisu New York Review of Books objavila esej pod naslovom Laž u politici. Na početku eseja je pisalo: glasovita pukotina u povjerenje, koja nas prati dugih 6 godina, iznenada se je rastvorila u provaliju. Živi pjesak lažnih stajališta svih vrsta obmane
jednako kao i samoobmane, sposoban je progutati bilo kojeg čitatelja koji želi istražiti ovaj materijal, koji na nesreću mora razumjeti kao infrastrukturu gotovo desetogodišnje vanjske i unutrašnje politike Sjedinjenih Država. Zbog neizmjernih daljina do kojih seže pristajanje na neistinitosti u politici na najvišim razinama vlade, te zbog popratnog stupnja do kojeg je bilo dopušteno umnožavanje laži kroz sve vladine službe, vojne i civilne, lako ste namamljeni da zaboravite pozadinu protekle povijesti, koja po sebi baš i nije priča o neokaljanoj vrlini, isprem koje se ova nova epizoda mora vidjeti i prosuditi. Ovdje želim napomenuti jednu stvar koja je posvuda, pogotovo u zadnjih nekoliko godina kod nas, dovela do pojmovne zbrke. Laž i neistina su dvije različite kategorije. Neistina nije, kako se to kad čuje, čak i u Saboru, na primjer, pristojni način da se kaže laž. Neistinu govorim kada sam čuo nešto što je pogrešno, pročitao nešto što je pogrešno i u dobroj vjeri to iznosim, uvjeren da govorim istinu, iako zapravo ne govorim istinu. Dakle, ja nisam učinio moralni prekršaj, nisam htio obmanuti nikoga, nego sam učinio spoznajni prekršaj, sam krivo shvatio, zapamtio ili su mi krivo rekli neke činjenice. Laž je na djelu onda i samo onda kada ja svjesno ono što znam da nije istinito iskazujem kao da je istinito, dakle kad svjesno obmanjujem. Ovdje se govori o ovome drugom, dakle ne govori se o tomu da se sad opet vratimo na čas na politiku, da neki političar je dobio od svog ureda krive podatke ili od obavještajne službe krive podatke ili od kolegica i kolega krive podatke, nego se radi o tomu da znam da nije istina to što govorim, ali to govorim da bih obmanuo javnost tvrdeći da se radi o istini. I tu su pentagonski papiri dobar primjer. A Hannah Arendt iz toga ponavlja opet izvodi tu u mnogome paradoksalno, ali meni se čini veoma jaku i ne tako lako oborivu tezu da je po svojoj unutrašnjoj bitno pluralističkoj strukturi politika superiorna čistoj binarnoj razlici istine i laži. Hannah Arendt je 1961. otišla u Jeruzalem kako bi za časopis New Yorker pratila suđenje Adolfu Eichmannu, jednom od glavnih logističara SS-a zaduženog za provođenje konačnog rješenja židovskog pitanja, to jest uništenja židova u zemljama pod nacističkom okupacijom. SS-a suđenja Arendt je objavila u knjizi Eichmann u Jeruzalemu. Podnaslov knjige bio je izvještaj o banalnosti zla. Upravo sintagma banalno zla izazvala je burne reakcije. Arendt nikada nije napisala da je zlo banalno ili da su Eichmann i druge ubojice SS-a i njihovi pomagači banalni zločinci, ali su takve optužbe dolazile prema njoj. Sama Arendt je u postskriptumu knjige Eichmann u Jeruzalemu pojasnila sintagmu banalno zla. Jer kad govorimo o banalnosti zla, činim to na strogo činjeničnoj razini i upućujem na jednu pojavu s kojom smo se na suđenju našli licem u lice. Eichmann nije Jago ni Macbeth i nije mu bilo na kraj pameti odlučiti se poput Richarda III. Biti nitkov. Osim izvanredna mara uložena u vlastito napredovanje, on nije imao nikakve motive. Sama ta marljivost nije posebi zločinačka. Za cijelo ne bi ubio svog nadređenog da bi došao na njegovo mjesto. Kolokvijalno rečeno, on jednostavno nije nikada shvatio što čini. Nije bio glup, čista nepromišljenost, ni u kom slučaju istovjetna gluposti, predisponirala ga je da postane jednim od najvećih zločinaca toga razdoblja. Ako je to banalno, čak smiješno, ako se iz Eichmana ni uz najbolju volju ne može izvući neka đavolska ili demonska snaga, to i dalje ne znači da je posrijedi nešto uobičajeno. To pojašnjenje baš i nije pomoglo kod ljudi koji su je napadali. Esej o laži o politici nije izazvao tako burne reakcije. Sama objava pentagonskih papira zaprepastila je dobar dio američke javnosti. Ali neke tvrdnje privukle su pažnju javnosti. Jedna od njih bila je da je Dwight Eisenhower, konzervativni republikanac, bio puno obzirniji prema ustavu Sjedinjenih Američkih Država od demokrata Johna Fitzgeralda Kennedyja i Lyndona Johnsona, koji su se predstavljali kao oni koji će vratiti Americi snagu i prestiž. U sve ostalo, bio general,
I kao generali imao s jedne strane strah od rata. Generali su zato dobri u politici jer su prošli rat, pravi generali. I znaju što rat znači. Ne fantaziraju o herojstvu rata kao što to čine oni koji rata nisu vidjeli, nego znaju kakve sve to ružne stvari nose, boje ga se. I s druge strane su sebe u američkoj tradiciji opravdavali time što te svinjarije koje u ratu čine, čine u ime najboljeg ustava na svijetu kojim daje taj i taj jamstva i slobode. I utoliko su bili, mogu to mirno reći, amaterski, dakle zaljubljeno pripravni ad literam doslovce tumačiti ustav. Profesionalni političari tomu pristupaju cinično, profesionalni intelektualci još cinični. Oni onda smišljaju pukotinu kojom se može interpretirati stvar ovako i onako. I u osnovi, pogotovo kod Kennedy-a i tada vjerojatno najjačeg intelektualnog tima koji je jedan predsjednik imao, nota bene vjerojatno najlošiji američki predsjednik u 20. stoljeću, to je sad drugo pitanje, polaze od taktike prešućivanja. To je ono što izlazi iz malo čas spomenute dihotomije istina laž. Dakle, nećemo lagati, ali nećemo govoriti istinu. Nego ćemo naprosto šutjeti o stvarima o kojima bismo strogo uzevši, sukladno Ustavu, trebali obavijesti javnost ili barem Kongres. Tu Hannah Arendt stalno radi razliku, ona dopušta mogućnost, jer nije naprosto neko ko se uspuhano buni protiv svih političara i svih političkih praksi, dopušta mogućnost da postoje informacije koje nisu za javnost iz sigurnosnih i drugih razloga, koje mogu biti povjerene ovlaštenim osobama u Senatskom odboru za ovo ili ono, na primjer za nacionalnu sigurnost, a neke druge bi trebale biti dane javnosti. U izbornoj kampanji 1960. godine senator John Fitzgerald Kennedy prikazivao se kao modernizator koji će pokrenuti Sjedinjene Američke Države. Od 1952. godine predsjednik je bio Dwight Eisenhower, koji je bio vrhovni saveznički zapovjednik u Europi za vrijeme Drugog svjetskog rata. Eisenhowera, ali i njegovog potpredsjednika Richarda Nixona, koji je bio republikanski kandidat za predsjednika te 1960. Kennedy i njegov izborni stožer prikazivali su kao provoditelje trome i ustajale politike, koja je u Sjedinjenim Američkim Državama zaustavila razvoj, a u međunarodnim odnosima i sigurnosnoj politici dovela Sjedinjene Države u loši položaj od Sovjetskog saveza. Nakon što je tijesno pobjedio na izborima 1960. Kennedy je izborom svojih najbližih savjetnika i suradnika, kao i članova kabineta, htio pokazati da je nastupilo vrijeme dinamizma i svježine. Jedan od ljudi koje je Kennedy vidio u svojoj administraciji bio je Robert McNamara. Nakon pobjede na izborima, studeni prosinac 1960. Kennedy je proveo u Palm Beachu, u vili koju je 1933. kupio njegov otac Joseph. Tamo je primao ljude koje je htio vidjeti u svom kabinetu. Richard Reeves u knjizi Predsjednik Kennedy, Profil moći, piše. Kennedy je čitao o McNamari, koji je bio republikanac, u magazinu Time od 2. prosinca i susreo se s njim 6 dana kasnije. McNamara je postavio prvo pitanje. Jeste li stvarno vi napisali profile hrabrosti? Kennedy je inzistirao na tome da jest i onda je ponudio McNamari izbor između 2 najvažnija mjesta u kabinetu, financije ili obrana. McNamara se vratio 1 dan kasnije i rekao da mu više odgovara obrana i onda je predao Kennedyu pismo u kojemu je detaljno popisao svoje uvjete, koji su uključivali i pravo zadnjeg odlučivanja u svim imenovanjima u njegovom ministarstvu. Kennedy je preletio preko pisma, onda ga predao Robertu Kennedyu koji je bio pored njega. Izgleda ok, rekao je njegov brat. Sklopili smo posao, rekao je onda John Kennedy. Robert McNamara je za vrijeme Drugog svjetskog rata služio u Ministarstvu rata. Zbog slabog vida nije sudjelovao u borbama. U ministarstvu je razvio logističke sustave za bombardiranje nacističke Njemačke i carskog Japana i statističke sustave za procjenu štete od bombardiranja iz zraka, kao i za nadzor trošenja vojnog materijala.
Nakon rata McNamara imao sjajnu reputaciju mladog, pametnog čovjeka koji rješava probleme. Zaposlila ga je korporacija Ford kako bi joj pomogao u njezinoj revitalizaciji. McNamara je bio prvi čovjek izvan obitelji Ford koji je postao predsjednik te goleme korporacije. Onda je stigao poziv od predsjednika Kennedyja. McNamara je bio prvi od niza najboljih i najpametnijih koje je Kennedy htio u svojoj administraciji i koje je kasnije naslijedio predsjednik Johnson. Ti najbolji i najpametniji odigrali su ključnu ulogu u ulasku Sjedinjenih Država u rat u Vijetnamu. Tima najboljim i najpametnijim i njihovim metodama procjene situacije Hannah Arendt u svom eseju o laži u politici upućuje ove retke. Čitajući bilješke, opcije, scenarije, način na koji su opisani postoci potencijalnih rizika i rezultata, katkad se stječe dojam da je kompjutor, prije nego donosioci odluka, dao sebi maha u jugoistočnoj Aziji. Oni koji rješavaju probleme nisu prosuđivali. Oni su proračunavali. Njihovo samopouzdanje nije čak ni trebalo samoobmanjivanje da bi se održalo usred toliko mnogo pogrešnih sudova, jer se oslanjalo na dokaz matematičke, čisto racionalne istine. Osim toga, naravno, što je ova istina bila potpuno irelevantna za problem o kojem se radi. Ako je, na primjer, moglo biti proračunato da je manja vjerojatnost da ishod neke akcije neće biti opći rat, nego da hoće, ne slijedi da nju možemo izabrati. Čak i ako bi omjer bio 80:20%, zbog veličine i neproračunljive kvalitete rizika. To je dobar izgled za kockara, ali ne i državnika. A čak bi kockara bolje posavjetovali da uzme u obzir ono što bi dobitak ili gubitak značio za njega u svakodnevnom životu. Pentagonski papiri koji se zapravo zovu studija koje je Ministarstvo obrane pripremilo o odnosima Sjedinjenih Država i Vijetnama između 1945. i 1967. godine, izvedena je kao veoma precizna, obuhvatna analiza svih dokumenata kojima je američka strana raspolagala, koji pokazuje kako je postupno rasla razina američke vojne angažiranosti u Vijetnamu. I onda Hannah Arendt izvodi jedan veoma zgodan paradoks. Što to pokazuje? Da ste imali incidente sa Sjevernim Vijetnamom, Tonkinčkom zaljevu i tako dalje, prije nego što se za rat znalo. Incidente za koje se nije znalo i sad dolazi poanta. Dakle, neprijatelj je znao što radimo, jer je bio u sukobu, jer su pucali naši na njihove, njihovi na naše i tako dalje. A da naša javnost, pa čak ni kongres to nisu znali. Dakle, tu se nije radilo o zaštiti sigurnosti utoliko da se na dijelu zbiva tajna operacija kojom hoćete neprijatelje iznenaditi i zbog toga naravno ne možete obavijestiti javnost jer bi onda tajnost propala. Nego se radilo o sukobima ratnih brodova, na primjer. I očito je da su Vijetnamci znali da neko puca na njihove brodove, da oni pucaju na neke brodove, ali to nije znala američka javnost. Vijetnamska javnost o tomu nije znala, ali se smatralo po sebi jasnim da je Vijetnam komunistička, dakle totalitarno ustrojena zajednica, u kojoj je tako nešto kao sloboda informiranja, dioba vlasti, kontrola jedne grane vlasti na drugom, ne postoji kao realnost, pa čak u nekim aspektima niti kao zakonska prazna floskula. Dok u SAD je to postojalo. I tu se osramotila izvršna vlast. To je počelo sa Kennedyjem, zaljevom svinje, čitavim niza stvari kad je krenuo tu nekakvu, još uvijek ne sasvim razjašnjenu, poluprivatnu, poludržavnu ili državno sponzoriranu akciju napada na Kubu, vjeren da će, kao uvijek, široke narodne mase kojima je dosta Kastera oduševljeno dočekati oslobodioce i tako dalje, doživio fijasko pa se onda za to doznalo. Tako nešto zaoštrava na puno široj skali Johnson kao nasljednik Kennedyjev u Vijetnamu. I korak po korak na jedan put se SAD nalaze usred rata u Vijetnamu, a da zapravo nitko nije doznao kako je do rata došlo, kad je rat počeo, što se zapravo tu dogodilo. Sve ove događaje budno je pratilo rukovodstvo Demokratske republike Vijetnam ili Sjevernog Vijetnama. Nije bila tajna da Komunistička partija Vijetnama, vladajuća stranka u Sjevernom Vijetnamu, smatra podjelu zemlje neprihvatljivo i da je javno iskazala svoju potporu ujedinjenju zemlje i provođenju revolucije na jugu Vijetnama. Vodstvo te partije na čelu sa Ho Chi Minhom porazilo je Francusku i otjeralo ju iz Vijetnama i Indokine. Ali sada se Sjeverni Vijetnam suočavao s novim protivnikom. Otvoreni ulazak u rat na
strani Viet Konga ili narodno-slobodilačke oružane snage Južnog Vijetnama, doveo bi i do rata protiv Sjedinjenih Američkih Država. Centralni komitet partije sastao se u prosincu 1963. godine u Hanoju i započeo savjetovanje o daljnjim koracima u ratu u Indokini. Savjetovanje se nastavilo i početkom sljedeće godine. Konačno, na sastanku Centralnog komiteta, održanom 27. na 28. ožujka 1964. Ho Chi Minh, vođa Sjeverno-Vjetnamske partije i države, pozvao je vjetnamske komuniste da združe sve snage u postizanju povoljnog ishoda revolucije u Južnom Vijetnamu. Također je rekao da se za revoluciju trebaju podnijeti sve potrebne žrtve. Nakon Tonkinske rezolucije, sjeverno-vjetnamski komunisti nisu odustali od svog cilja. William Duyker u Ho Chi Minhovoj biografiji piše. Incident u Tonkinskom zaljevu uvjerio je vođe partije da se Washington priprema za eskaliranje svoje uloge u ratu. Nekoliko dana nakon incidenta, Politbiro je odlučio da počne pripreme za slanje prvih regularnih postrojbi Vijetnamske narodne armije niz Ho Chi Minhov put. Kada stignu na jug, od njih se očekivalo da ojačaju snagu narodno-oslobodilačkih oruženih snaga Južnog Vijetnama za konačni napad, koji je trebao donijeti pobjedu u proljeće 1965. Partijski vođe još uvijek su se nadali da će izazvati kolaps režima u Saigonu prije nego što Sjedinjene Američke Države odluče intervenirati u tom sukobu. Ako pak i ne dođe do kolapsa režima u Južnom Vijetnamu prije nego što Sjedinjene Američke Države počnu dopremati velike kopnene snage, Sjeverni Vijetnam bio je spreman i na dugotrajnu borbu. Ho Chi Minh, predsjednik Centralnog komiteta Komunističke partije i predsjednik Demokratske republike Vijetnam i do smrti u rujnu 69. prvi čovjek Demokratske republike Vijetnam, poslao je najbliže suradnike u posjetu Narodnoj republici Kini, kako bi bio siguran da će susjed sa sjevera pomoći čak i ako se u rat u Vijetnamu uključe i Sjedinjene Američke Države. Kineski vođa Mao Tse-tung je dao riječ da će Sjeverni Vijetnam u svojoj borbi imati svu pomoć Narodne republike Kine. Ta borba, rekao je Mao, možda će trajati i 100 godina. U njoj će Kina potpuno pomoći Vijetnamu. Maove riječi bile su ove. Dok god postoji zelena planina, kako uopće može doći do nestašice ogriva? Dokument je veoma plastično i zaista signifikantno upućeno još jednu važnu stvar. Kako se s vremenom mijenja opravdanje intervencije? To je najprije zaštita ruta slobodne plovidbe naših brodova koje moraju kontrolirati Vijetnam, pa je to odgovor na vjetnamske provokacije i pokušaj da se zaštiti režim u Južnom Vijetnamu, jer Vijetnam je bio u tom trenutku podijeljen na sjeverni, gdje je Ho Chi Minh sa komunistima vladao, i južni, gdje se razne vlade mijenjale, gdje su bili različiti diktatorski, poludiktatorski slični režimi, koji su međutim bili naklonjeni SAD. I onda SAD u jednom trenutku su smatrali svojom obvezom braniti slobodni svijet u Južnom Vijetnamu. Koliko je bilo tamo slobode, o tomu se naravno može puno pričati, dosta bi se brzo došlo do zaključka da slobode nije bilo puno, osim u nekim tržišnim aspektima i naravno kriminalu. I onda treće, da se zaoštravanjem, intenziviranjem i multipliciranjem zračnih napada poljulja moral stanovništva u Sjevernom Vijetnamu. Tu se onda ponavlja najprije britanska, pa onda američka taktika u napadima na Njemačku 44. 45. godine. I sad idući korak bi onda bio valjda Japan i atomska bomba. Do toga nije došlo. Više tih stvari nije bilo nakon Koreje. U Korejskom ratu se, kao što je poznato, isto naknadno raspravljao. MacArthur je raspravljao ili pokušavao ishoditi atomsku bombu. Ali to stavljamo po strani, se to nije dogodilo. U jednom trenutku čak Hannah Arendt izvlači paralelu sa bombardiranjem atomskom bombom Hirošime i Nagasaki. Kaže da je tu zapravo počelo djelovanje mimo kongresa, jer kongres nije imao nikakvih mogućih informacija o tomu kako je značenje tog bombardiranja. To nije bilo bombardiranje kao bombardiranje, to je bio jedan kvalitativni skok. To je bio trenutak u kojem u roku od recimo 2 minute ubijeno 40, 50, 60 tisuća ljudi, još jedan put toliko u narednih nekoliko desetaka godina. O tomu nije bilo nikako odlučivano, to je sve bilo tajno provođeno. A tu se onda počela stvarati jezgra političke prakse u kojoj izvršna vlast, odnosno dijelovi izvršne vlasti, zapravo funkcioniraju mimo zakonodavne kontrole.
Ho Chi Minh, vrh Sjeverno-Vjetnamske komunističke partije vojske, preko niza kanala poručivao nizu američkih administracija da se neće pomiriti s američkom politikom u Južnom Vjetnamu i Indokini. Godine 1966. kada se rat u Vjetnamu približavao svom vrhuncu, Ho Chi Minh je francuskom diplomatu Jeanu Santaneu rekao ove riječi. Amerikanci mogu zbrisati sve glavne gradove na sjeveru Vijetnama. Mi to očekujemo i spremni smo na to, ali to ne slabi našu odlučnost da se borimo do samoga kraja. Znate, već smo imali takvo iskustvo i vidjeli ste kako je to završilo. Ho Chi Minh je dobro znao da će Jean Santanet, diplomat koji imao veze s Vijetnamom još od početka Drugog svjetskog rata, ove riječi prenijeti američkim kolegama. Santanet je također znao da Ho Chi Minh ne blefira. On je njega poznavao još od 1945. Za Ho Chi Minha Vijetnam je bio za Vijetnamce. Njegovi preci su iz Vijetnama otjerali moćno kinesko carstvo. Ho je predvodio borbu protiv Japanaca i Francuza i oni su bili primorani otići iz Vijetnama. Sjedinjene Američke Države bile su samo zadnje u nizu silnika koji su imali planove s Vijetnamom. Ali savjetnici američkih predsjednika i američki visoki vojni zapovjednici nisu željeli čuti ove riječi. Oni su bili uvjereni da će se Sjeverni Vijetnam slomiti pred moći najmoćnije supersile. I konačno, još jedan element je jako važan koji ona izvlači iz analize tih dokumenta. Pentagonski papiri pokazuju koliko je mukotrpno skupljenih obavještajnih informacija otišlo vjetar jer ih niko nije uzimao ozbiljno u obzir. Dakle, obavještajci upozoravaju da neke stvari neće uspjeti veoma vjerojatno, da su neke stvari previše riskantne, da su ideje o tomu da se osnaži južno-vjetnamska vojska američkim savjetnicima, pa će onda biti u stanju ne samo zaustaviti Viet Cong, to su bili tamošnji ustanici uz pomoć Sjevernog Vjetnama, nego eventualno krenuti na Sjeverni Vjetnam. Sve im zapravo dojavljuju očito dobri obavještajci i vjerojatno mnogi njih u riziku po život i tako dalje. To sve propada jer političari koji vladaju imaju jednostavnu ideju, treba na primjeru Vijetnama pokazati svima Rusima, odnosno Sovjetskom savezu, Kini i tako dalje, ko vlada i koliko daleko smo spremni ići u obrani slobodnog svijeta, tako da ih činjenice ne zanima. Opet se vraćamo prije, tu se ne radi o neistinama da su imali krive informacije, tu se radi o općoj, apstraktnoj političkoj koncepciji koja odbija uzeti činjenice u obzir. Za ljude koje John Kennedy uzeo za svoje savjetnike i suradnike u administraciji koristili su se riječi najbolji i najsjajniji. Kasnije će te riječi iskoristiti novinar David Halberstam za naslov knjige o Kennedyovoj i Johnsonovoj administraciji i o njezinom vladanju. Sam David Halberstam je u toj knjizi ovako opisao osjećaj koji je vladao kada je Kennedy ekipirao svoju administraciju. Bilo je to sjajno doba. Doslovce su uletjeli u posao, spremni, brzi, stvarajući svoj stil i pouzdanje. Oni su trebali ponovno pokrenuti Ameriku. Postojao je osjećaj da su to briljantni ljudi, ljudi od snage, ne okrutne, ne grube, već ljudi koji su djelovali, nisu čekali. Nije bilo vremena za čekanje, povijest nije dopuštala taj luksuz. Ako bi čekali, sve bi prošlo pored njih. Svi su išli u Washington i brzo se proširila riječ po istočnoj obali, po sveučilištima i društvenim klubovima, da najbolji ljudi idu u Washington. Među tim najboljim i najsjajnijima bili su, na primjer, braća Bundy, McGeorge, posebni savjetnik predsjednika za nacionalnu sigurnost, i William, savjetnik za vanjske poslove i podtajnik u State Departmentu. Tu su, kada je u pitanju bila vanjska politika, bili i Walt Rostow, zamjenik McGeorge Bundy-a, i John McNaughton, pomoćnik ministra obrane. Svi ti briljantni ljudi bili su ključni za ulazak Sjedinjenih Država u Vijetnamski rat. I njihovi postupci, laži, katastrofalne procjene, zanemarivanje obavještajnih podataka koji im nisu odgovarali, izbjegavanje ustavnih i zakonskih obveza, sve je to bilo dokumentirano u pentagonskim papirima. Hannah Arendt u svom eseju o laži u politici citira jedno pitanje koje je Daniel Ellsberg postavio kada je pročitao cjelokupne pentagonske papire. Pitanje je bilo kako su mogli, govori profesor dr. Žarko Puhovski. Nastavlja se zapravo jedna koncepcija koja je započela time da se izvršna vlast emancipirala od zakonodavne,
A onda u okviru izvršne vlasti koje je u Americi posebno, jer predsjednik je države i predsjednik vlade, se stvara uz ministre koji su javno poznati političari i političarke sa svojom, barem formalnom, odgovornošću. Velik broj ljudi koji su savjetnici, posebni suradnici itd., koji zapravo nemaju nikakvu odgovornost, ni spram koga, osim osobno spram predsjednika. Dakle, predsjednik ima osobne savjetnike, koji veoma brzo, imate sad i nekoliko dobrih serija, recimo West Wing, Zapadno krilo, jedna veoma uvjerljiva serija u tom pogledu bila, koji veoma brzo dolaze do zaključka, a, da oni bolje od predsjednika znaju što treba, i da oni, da bi postigli da predsjednik učini ono što oni smatraju da treba, predsjednika ne zamaraju činjenicama koje bi ga mogle odvesti od onog što hoćemo da on kaže, nego ga s druge strane želimo napumpavati ili natjerati da proguta veliku količinu činjenica, katkada i ne sasvim istinitih, dakle katkada ne činjenica nego neistina, koje bi ga navele da donese onu odluku koju mi, koji smo zapravo iznad predsjednika, smatramo dobrim za nacionalne interese. Dakle, imamo ljude, to je obično šef čitave službe, chief of staff u predsjedničkom uredu, savjetnik za nacionalnu sigurnost i tako dalje, koji su već u jednoj tradiciji unutrašnje funkcioniranja Bijele kuće sebi preuzeli neku vrst nadpredsjedničke uloge. Kennedy jedan put je rekao da predsjednik SAD, koji je najmoćniji čovjek na svijetu, sluša samo dvojicu ljudi bez pogovora. To su šef sigurnosti i šef protokola. Tu je bilo mišljeno, naravno, ako počnu pucati i šef sigurnosti kaže glavu dole, onda predsjednik države spušta glavu dolje. Nije bilo mišljeno sigurnost u onom kontekstu nacionalne sigurnosti, gdje se to zapravo također dogodilo, pa je šef nacionalne sigurnosti postao čovjek koji je probirao činjenice, probirao interpretacije, jer Hannah Arendt u onom dijelu gdje govori o istini politici, stalno govori o tomu da je istina zapravo neodvojiva od interpretacije. Ima onaj glasoviti primjer Clemenceauove rečenice, ne znam kako će se gledati jednog dana na Prvi svjetski rat, ali sam siguran da nikada nitko neće reći da je Belgija napala Njemačku. To je kao činjenica, a sve drugo bi bile interpretacije. Hannah Arendt pokazuje kako su ovdje naprosto i te stvari izvitoperene, više se nije točno znalo ko je koga napao, kad je rat počeo, i nije se moglo onda odvojiti činjenicu od interpretacije, pa su oni koji su bili ovlašteni za interpretiranje prije predsjednika činili s predsjednika jednu vrst lutke, jednu vrst spikera dogovorenih praksi unutar obavještajne zajednice, vojne zajednice. Tu su opet bile unutrašnje različite frakcije. Vojska imala jednu strategiju, obavještajne zajednice imala drugu strategiju, savjetnici su imali treću strategiju. Tu je nastala jedna vrst komešanja, ali odlučivali su šef ureda i čovjek koji je bio savjetnik za nacionalnu sigurnost, od kojih oba dvojica nisu bili javno izabrani funkcioneri, nego appointees, dakle oni koje je postavio sam predsjednik države po osobnom nahođenju. Poštovane slušateljice i slušatelji, slušali ste Povijest četvrtkom, emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija. Sljedećeg četvrtka završit ćemo priču o laži u politici, o pentagonskim papirima i o Wikileaksu. Današnju emisiju za vas su napravili tekst čitao Ivan Kojundić, emisiju snimio Zoran Brajević. 17. svibnja 2007. godine u provinciji Paktika, smješteno na jugoistoku Afganistana, 5 raketa pogodilo je skupinu zgrada među kojima je bila i vjerska škola. Nakon napada kod zgrada su sletjeli američki vojni helikopteri i iz njih su izjurili pripadnici specijalnih snaga američke vojske. Njihova meta bio je visoko pozicionirani pripadnik Al-Kaide. Umjesto njegovog tijela pod ruševinama su bila tijela 7 djece. Nakon napada američka vojska objavila je ovo priopćenje. Afganistanske i koalicijske snage izvele su kasno u nedjelju u području Zurgunshaha u provinciji Paktika operaciju koja je rezultirala s nekoliko mrtvih militanata, 7 mrtvih civila i 2 uhićena militanta. Pouzdani obavješteni podaci označili su sumnjivim prostor sa zgradama koji je sadržavao džamiju, medresu, za koje se sumnjalo da su sigurna kuća za borce Al-Kaide. Koalicijske snage potvrdile su prisutnost podlih djelatnosti koje su se događale na tome mjestu prije nego što su dobile dopuštenje da izvedu zračni napad na tu lokaciju. Nakon napada, oni koji su boravili u tom prostoru potvrdili su da su borci Al-Kaide tamo bili cijeli dan.
Rani izvještaji sugeriraju da je 7 djece umrlo u napadu. To je još jedan primjer Al-Kaidinog korištenja zaštićenog statusa džamije, kao i nevinih civila kako bi se zaštitili, rekao je bojnik Chris Belcher, glasnogovornik Združenog odreda 82. Tužni smo zbog nevinih života koji su izgubljeni zbog kukavičluka militanata. Problem s ovim priopćenjem je to da je malo toga u njemu bilo istine, ali 2010. godine oko 90.000 povjerljivih američkih vojnih i obavještajnih poruka, izvještaja i procjena izašlo je u javnost. Te su poruke objavljene na web stranici Wikileaks, pokrenutoj 4 godine ranije. U tih 90.000 povjerljivih poruka, izvještaja i procjena bila je prava istina o napadu u provinciji Paktika 2007. godine. Prvo što nije spomenuto u vojnom priopćenju za novinare bilo je to da džamije, medresa i druge zgrade nisu srušene raketom ispaljenom iz helikoptera ili zrakoplova, već raketama ispaljenim iz novog raketnog sustava znanog pod kraticom HIMARS ili topničko-raketni sustav velike mobilnosti. Riječ je o raketnom sustavu koji se nalazi na kamionu i spaljuje rakete vođene sustavom GPS. Rakete imaju dometi do 60 km i nisu toliko precizne kao one koje se ispaljuju iz zrakoplova ili helikoptera. Pored toga, napad nisu izvele afganistanske i koalicijske snage, već tajna postrojba zvana Odred 373, koja je Afganistanu pokušavala poubijati Al-Kaidine i talibanske zapovjednike. I zadnje, ali ne i manje važno, napad na te zgrade nije došao nakon dojave da se tamo događaju podle djelatnosti, već su rakete ispaljene jer se vjerovalo da se tamo nalazi Al-Kaidin zapovjednik Al-Libi. U izvještaju koji je podnio Odet 373, koji je procurio u javnost 2010. godine, pisalo je ovo. Misija. Odred specijalnih snaga poduzeo je kinetički udar, nakon kojeg je uslijedio prepad helikopterske jurišne skupine, kako bi se u navedenom području od interesa uhvatio Abu Lajt al-Libi. Meta Abu Lajt al-Libi, viši Al-Kaidin vojni zapovjednik, vođa libijske islamske borbene skupine. On je stacioniran u Mir Aliju u Pakistanu i vodi tabore za uvježbavanje po cijelom sjevernom Baziristanu. Prikupljanje podataka u prošlim tjednima ukazuje na koncentraciju Arapa u blizini ciljanog područja. Rezultat, 6 neprijatelja ubijenih u akciji, 7 ubijenih neboraca, 7 uhićenih. U sažetku operacije, koji je bio sastavni dio ovog izvještaja, opisan je ulazak u to područje oko zgrada nakon napada raketama. Nakon napada iz helikoptera, Odred 373 ušao u te zgrade i nakon kratke borbe ubio 6 pripadnika Al-Kaide, uhitio niz ljudi od kojih su zadržana njih 7 i u ruševinama pronašao tijelo 7 djece. Vijest o ubijanju te djece nije mogla biti držana u tajnosti. Afganistanski predsjednik Hamid Karzai već je mjesecima upozoravao da se gomilaju civilne žrtve u napadima koalicijskih snaga. Ali ono što je trebalo ostati tajna bilo je tko je izveo taj napad i zašto je on izveden. To će biti otkriveno 25. srpnja 2010. godine. Njemački tjednik Der Spiegel objavio članak o djelatnostima Odreda 373 u Afganistanu. U tekstu, objavljenom i u međunarodnom izdanju Der Spiegela, pisalo je odakle su došli podaci o Odredu 373. Ukupno 91.731 izvještaj iz podatkovnih baza vojske Sjedinjenih Američkih Država koji se odnose na rat u Afganistanu javno je objavljen na internetu. Nikada prije nije bilo moguće tako detaljno usporediti stvarnost na bojištu s onim što propagira propagandni stroj vojske Sjedinjenih Američkih Država. Wikileaks planira i dalje na svojoj web stranici objavljivati dokumente, od kojih je većina označena oznakom tajno. Britanski dnevnik Guardian, New York Times i Spiegel provjerili su materijal i usporedili ga s nezavisnim izvještajima. Sve tri medijske kuće zaključile su da su dokumenti autentični i da daju neuljepšanu sliku rata u Afganistanu. Odred 373 bio je postrojba koju su činili pripadnici specijalnih snaga američke vojske i mornarice. Zapovjedi su dobivali izravno iz Pentagona i bili su potpuno nezavisni od linije zapovjedanja međunarodnih koalicijskih snaga u Afganistanu, ISAF-a. Njihov cilj bio je ubiti što veći broj talibanskih i Al-Kaidinih zapovjednika.
odlučivanje o tome koga treba ubiti često je ostavljeno pripadnicima i zapovjednicima odreda. Bila su to klasična izvan sudska pogubljenja, protivna međunarodnim ratnim pravima. U više od 90.000 izvještaja objavljenih na Wikileaksu bila su 84 izvještaja o djelatnostima tog odreda. Pored podataka o njihovom lovu na ljude, tu su se nalazili podaci o civilnim žrtvama u njihovim napadima. Nisu to bili jedini podaci o poginulim civilima. Novinari Guardiana, Luke Harding i David Lee u knjizi Wikileaks donose i ove primjere izvještaja koji su se mogli naći među 90.000 dokumenata koji su procurili u javnost. Izvještaji iz terena skoro nikada nisu odražavali izravno priznanje nečasnih postupaka. Oni su pisani od ratnih drugova i načinjeni su kako bi ih pregledali zapovjednici. Ali Amerikanci su bili nešto manje rezervirani kada su davali izvještaje o ponašanju svojih saveznika, nego kada su opisivali svoje ponašanje. Kao rezultat toga, David Lee i njegov kolega Rob Evans mogli su pročešljati skupinu izvještaja koji su govorili o pretjeranoj upotrebi sile protiv civila od strane britanskih postrojbi. Identificirali su odred Coldstreamske garde koja je nedavno zauzela položaje u Camp Sutaru u Kabulu. Čini se da je 4 puta u nekoliko tjedana ta postrojba pucala na civile kako bi zaštitila svoje pripadnike. Najgore je bilo 21. listopada 2007. godine, kada su američki vojnici izvijestili o slučaju plavo na bijelo prijateljske vatre u središtu Kabula. Zabilježili su da su nepoznate trupe pucale na civilno vozilo u kojem su bila 3 tumača privatne zaštitarske tvrtke i vozač. Trupe su bile u vojnom vozilu smeđe boje sa strojničarem na krovu. Nije bilo američkih trupa u blizini toga događaja. Kratko nakon toga nadopunjen je taj izvještaj. U njemu je pisalo: istragu nadziru Britanci. Ne možemo dobiti cijelu priču. Taj događaj pripada britanskim snagama u ISAF-u. Nakon početka objavljivanja tih 90.000 dokumenata vezanih uz američki i koalicijski angažman u Afganistanu, dnevni Guardian objavio je uvodnik. U njemu je pisalo: magla rata neobičajeno je gusta u Afganistanu. Kada se podigne, kao što se to danas dogodilo, pojavljuje se posve drugačiji krajobraz od onoga na koji smo navikli. Više od 90.000 tajnih dokumenata koji su objavljeni na internetu, na stranicama Wikileaks i čiji su sažeci objavljeni u dnevnicima Guardian i New York Times, kao i tjedniku Der Spiegel, pokazivali su sliku mučnog rata u Afganistanu. Ali na Wikileaksu pojavit će se još gora slika. U listopadu 2010. godine na internetu će se pojaviti golema baza podataka koja je sadržavala američke vojne i obavještajne izvještaje iz rata u Iraku. Baza podataka počinjala je krajem 2004. godine i završavala je s 31. prosincem 2009. U tim bazama podataka bili su izvještaji o 66.081 smrti civila u Iraku. Ti su civili stradali u vojnim operacijama američke vojske i njezinih saveznika. U toj golemoj bazi podataka nisu bili samo pisani izvještaj. Bilo je tu i video snimaka snimljenih iz, na primjer, američkih ratnih helikoptera. Jedno od tih snimaka ovako opisuju Luke Harding i David Lee u knjizi Wikileaks. U lijevoj spavaćoj sobi, iza zaključanih vrata i navučenog lanca, Julian Assange je iz naprtnjače koju nikad nije ispuštao iz vida izvadio jedno od svojih malenih prijenosnih računala. Unio je niz nečega što je nalikovalo na dugačke lozinke i nakon nekog vremena počelo je emitiranje crno-bijele videosnimke. Bilo je to nešto najšokantnije što je Lee ikada vidio. Snimka, koja je kasnije gledana na YouTube od Kine do Brazila, bila je pogled iz zraka. Pokazivala je oblake prašine koji su se dizali između raštrkanih skupina ljudi, dok su oni rušeni i ubijani topovskim granatama ispaljivanih iz helikoptera topovnjače. Jedan čovjek ranjen pokušavao je ispuzati iz toga krvoprolića na desnu stranu zaslona. Kasnije se može vidjeti vozač koji pokušava odvući ranjenika u kombi, koji je izrešetan s još više topovske vatre. Kada mu je preko radija rečeno da se ozljeđuju i djeca, pilot odgovara: pa njihova je greška što dovode djecu u bitku. Ta
Ta video snimka koju je Julian Assange, glavni urednik, utemeljitelj Wikileaksa, međunarodne neprofitne novinarske organizacije, koja na internetu objavljuje tajne informacije, pokazao Davidu Leeu, novinaru Manchesterskog Guardiana, snimljena je iz američkog borbenog helikoptera Apache. On je lebdio iznad jednog bagdadskog predgrađa i spaljivao granate iz stopa promjera 30 mm na skupinu ljudi. Taj video u svojoj nemontiranoj verziji bio dug 39 minuta i prikazivao je između ostalog i ubojstvo dvoje zaposlenika novinarske agencije Reuters, Saida Hamga, vozača, i Namira Nur Eldina, fotografa. U tom otvaranju vatre posada helikoptera ubila je 12 ljudi. Kasnije je pored tijela ubijenih pronađeno i dva ručna bacača raketa i jedan kalašnjikov. Dio ubijenih pripadao je napadačima na američke trupe. Ali ubijeni i ranjeni bili su i civili, među njima novinar i njegov vozač. Dvoje djece koje u kombiju vozi vozač koji je htio pomoći ranjeniku je ranjeno. Nije to bio prvi put da pojedinci koji se ne slažu s postupcima svoje vojske i vlade u javnost puštaju dokumente koji su na događaje u ratu bacali sliku drugačiju od one koju su željeli dati službeni vojni i vladini izvori. Skoro 40 godina prije objavljivanja na stotina tisuća dokumenata na Wikileaksu koji su govorili o američkom vojnom angažmanu u Afganistanu i Iraku, vojni analitičar Daniel Ellsberg objavio 47 tomova tajne studije o tome kako su Sjedinjene Američke Države ušle u rat u Vijetnamu i kako su ga vodile. Kao i 2010. te 1971. objavljivanje tih 47 tomova, poznatih i kao pentagonski papiri, izazvala je veliku pozornost javnosti, govori profesor dr. Žarko Puhovski. Nakon što su izašli ovi pentagonski papiri, doista jedan razuman građanin ili građanka SAD ne može vjerovati da funkcionira sustav kako ga Ustav pretpostavlja, sa trodiobom vlasti i checks and balances, dakle međusobnom kontrolu, nego imamo izvršnu vlast koja proizvodi materijal kojim će se sama baviti. Dakle, u tradiciji diobe vlasti je bilo tako da je zakonodavna vlast donosila zakone, pa izvršna vlast na osnovi tih zakona postupala, upravljala sa zajednicom, a sudstvo je nadgledalo, odvijali se sve to u skladu sa zakonom. Sada, međutim, ono čime se izvršna vlast bavi, ono čime ona upravlja, ne postoji kao naprosto objektivna, realno dana činjenica, nego kao dobrim dijelom svjetonazorska, odnosno propagandistička izmišljotina same te izvršne vlasti. I to je onda paradoks do kraja zatvoren. Post festum, Saddam Hussein nije imao atomsko oružje, iako je to bio razlog rata, niti je surađivao sa Osamom Bin Ladenom, nego je to oružje imala Sjeverna Koreja koju nisu mogli napasti, jer bi to izazvalo puno previše žrtava, i suradnju sa Al-Kaidom je imala Saudijska Arabija koji dan danas američki predsjednik pokušava očuvati po svaku cijenu. Dakle, te stvari su se potpuno izmakle kontroli, i sad kad kažem kontrolu ne mislim na političku kontrolu, nego na umstvenu, racionalnu kontrolu. To više ne možete opojmiti, ne možete dovesti do pojma. Kad vas neko nešto pita, kažete nemam pojma, to obično znači ne znam, ali ovdje znači nemam pojma kojim bih to opisao. O čemu se ovdje radi? Dakle, radi li se o ugrozi američkih državnih interesa? Nije baš vjerojatno. Radi li se o zaštiti slobodnog svijeta po principu domino efekta? Nije sasvim sigurno. Ima li smisla napadati Laos, na primjer, kao susjednu državu Vijetnama, da bi se na taj način postiglo na neki način kolateralno utjecanje na puteve kojima Vjetkong funkcionira i oslabilo Sjeverni Vijetnam, a da istovremeno nikad rat tamo nije proklamiran? To su stvari koje se ovdje pojavljuju kao pitanja, naravno sa 10 godina zakašnjenja kad su te stvari izašle. Rujna 1969. godine Daniel Ellsberg, tada zaposlenik korporacije RAND, kupio je primjerak dnevnika Los Angeles Times. Glavna priča tog dana bio je slučaj ubojstva koje su u Vijetnamu počinili pripadnici zelenih beretki, specijalnih snaga američke vojske. Već je nekoliko tjedana ta priča zaokupljala novine i tjednike u Sjedinjenim Državama. Pukovnik zelenih beretki Robert Renault i pet obavještajnih časnika kojima on zapovjedao bili su optuženi za ubojstvo i urotu.
Daniel Ellsberg u svojim memoarima objavljenim pod naslovom Tajne, memoari o Vijetnamu i pentagonskim papirima piše. Naslovna priča koju je napisao Ted Cell ovako je sažela optužbe. Žrtva je bio Thai Hak Chuyen, star 31 godinu, rođen u Sjevernom Vijetnamu, zaposlenik specijalnih snaga od prosinca 1963. Navodno je postala dostupna informacija da je Chuyen sudjelovao na sastancima s komunističkim obavještajnim časnicima. Nakon ispitivanja, kako detektorom laži, tako i natrijevim pentotalom, znanim kao serum istine, te su optužbe navodno potvrđene od časnika specijalnih snaga. 20. lipnja Chuyen je ustrijeljen, njegovo tijelo je stavljeno u otežanu vreću i ona je potonula u Južno-Kineskom moru. Pripadnici zelenih beretki bili su optuženi za ubojstvo od nadležnog zapovjednika u Vijetnamu. Isprva se vrh vojske i ministarstva obrane nije protivio toj optužnici. Ali onda je državni tajnik za vojsku, Stanley Rezor, objavio da se obustavi proces. Optužene zelene beretke oslobođene su. Ellsberg je od 1964. bio uključen u Vijetnamski rat. Bio je u ministarstvu obrane i u Južnom Vijetnamu. Radio je u korporaciji RAND na procjenama stanja u Vijetnamu i dobro je znao da ubojstvo jednog agenta nije nešto nevjerojatno. Pored tih agenata, godišnje su ubijani na deseci tisuća civila od američke vatre sa zemlje i zraka. Ali on je već godinama živio s tim i sada mu je već bilo dosta. Ellsberg je nazvao Tonya Russoa s kojim je radio i u Vijetnamu i u RAND korporaciji. Russo je jedno vrijeme radio i na istraživanju koje se bavilo ispitivanjima zarobljenih pripadnika Vjetkonga. Ellsberg u svojim memoarima piše. Kada sam došao u Tonyev stan, rekao sam mu: "Znaš onu studiju o kojoj sam ti govorio prije nekoliko tjedana? Imam je u rendu u svom sefu i iznijeću je u javnost." Kao što sam očekivao, od Tonya nije trebalo tražiti pomoć. Rekao je: "Sjajno, učinimo to." Rekao sam mu da je istraživanje vrlo dugo i da će trebati puno rada da se kopira. Želio sam dati kopije senatu, možda i novinama. Zna li on gdje se može naći fotokopijni stroj? On je rekao da zna. Imao je djevojku Lindu Sinai, koja je bila vlasnica malene tvrtke za oglašavanje. Nazvao ju je dok sam bio kod njega i ona je rekla da možemo upotrijebiti stroj nakon radnog vremena. Možemo početi već sljedeće večeri. I tako je Daniel Ellsberg počeo kopirati 47 tomova pentagonskih papira. U njima je bilo više od 7000 stranica. Konačno su ti papiri objavljeni tek 71. godine. Uz puno pravnih zavrzlama uspjeli su izboriti se da se ti dokumenti u velikom mjeri objave. U najprije New York Timesu, onda kao serija knjiga u kojima je Chomsky bio jedan izdavač, jer je jedan senator Mike Gravel dio te dokumentacije prošvercao zapravo u materijale svojeg odbora. Odbor je bio za javne zgrade i javna zemljišta. Time je to učinio dostupnim javnosti, pa se nije moglo poduzimati sudske mjere i više se nije moglo natrag. Ono što je ovdje veoma interesantno, u tom trenutku je predsjednik SAD Richard Nixon. Prva Nixonova reakcija bila: pusti neka to ide, to će osramotiti demokratske predsjednike Kennedy i Johnsona, to nama odgovara, meni dolaze novi izbori. I onda ga stari lisac Kissinger, koji je bio kod svih u igri, čuvajući djelom i svoju poziciju, uvjerava u nešto što bismo mogli nazvati sindikalnom pozicijom predsjednika. Jer ako pristanem ja kao predsjednik da bivše predsjednike tako napadaju, per analogijem, dakle po analogiji, pristajem da se jednog dana i spram mene tako ponašaju, što se relativno skoro je dogodilo s Nixonom iz drugih razloga. I to je Nixon uvjerilo da treba reagirati, pokušali su spriječiti objavljivanje, nisu uspjeli, to je taj prvi amandman i tako dalje, koji je strašno važan za američku tradiciju. I izašla je na svjetlo dana ne samo sramota, kako se svi bojili, nego katastrofalna slika u tri aspekta. Prvo, da ne funkcionira dioba vlasti, odnosno os, okosnica vladavine prava. Drugo, da izvršna vlast zapravo ne zna što radi, da ne funkcionira na osnovi racionalnih informacija. Čak i ako ide iracionalno u ratne operacije, ne čini to sa racionalnim osnovama u okviru te racionalnosti. I treće, da se sustavno stvara atmosfera
u kojoj je glavni neprijatelj javno mnjenje, pa da pače Senat i Kongres. Pentagonski papiri prvi put su objavljeni u New York Timesu 13. lipnja 1971. godine. Reakcija administracije predsjednika Richarda Nixona bila je brza. Nakon tri dana Ministarstvo pravosuđa na sudu je dobilo privremenu zabranu daljnjeg objavljivanja pentagonskih papira. Sljedećih 15 dana New York Times i Washington Post borili su se da se podigne zabrana objavljivanja pentagonskih papira. 30. lipnja 1971. Vrhovni sud Sjedinjenih Američkih Država sa 6 glasova za i 3 protiv odlučio da nema razloga da se zabranjuje objavljivanje pentagonskih papira. Tu nije bio kraj akcijama Nixonove administracije. Ona je pri Bijeloj kući stvorila takozvanu posebnu istraživačku jedinicu, nelegalnu privatnu istraživačku službu američkog predsjednika koju su isprva činila petorica ljudi. Egil Bud Crow, osoba za vezu između ureda predsjednika i FBI-a, Gordon Liddy, odvjetnik i bivši agent FBI-a, David Young, Kathy Channel i Howard Hunt. Liddy je u Washingtonu bio poznat kao čovjek koji se hvalio da može olovkom ubiti čovjeka za nekoliko sekundi. Hunt je bio stari agent CIA koji je sudjelovao u nizu hladnoratovskih tajnih operacija. Cilj te skupine, neformalno nazvane vodoinstalateri, jer su trebali začepiti curenje informacija, bio je Daniel Ellsberg, čovjek koji je objavio pentagonske papire. Steve Shakin u knjizi Najopasniji, Daniel Ellsberg i tajna povijest Vijetnamskog rata piše. U uredu s konferencijskim stolom i pločom vodoinstalateri su secirali Daniela Ellsberga. Prosijavili su sve dostupne dosjeje o njemu, od nedavnih FBI-evih do sigurnosnih provjera koje su nad njim provedene proteklih godina. Čitali su o svim ženama s kojima je izašao, pitajući se je li jedna od njih možda sovjetski agent. Od posebnog interesa bili su detalji koji bi mogli poniziti i diskreditirati Ellsberga, priče o upotrebi narkotika i glasine da su Daniel i njegova supruga posjećivali nudističke kampove. Najuzbudljiviji podatak bio je da je negdje u 1968. nakon što se vratio iz Vijetnama, Ellsberg počeo posjećivati psihijatra. Morao je reći tom doktoru Louisu Fieldingu sve vrste intimnih i potencijalno neugodnih detalja. Vodoinstalateri su uz odobrenje Johna Ehrlichmana, pomoćnika predsjednika za unutrašnje poslove, provalili u ured Ellsbergovog psihijatra. Pored Hunta i Liddya u provali su sudjelovala i tri Kubanca, agenta CIA. Razvalili su ormarić dosjeima, ali u Ellsbergovom dosjeu nije bilo ništa što je moglo osramotiti ili kompromitirati čovjeka koji je objavio pentagonske papire. Hunt i Liddy predložili su provalu u psihoanalitičarev dom, ali Ehrlichman je to odbio dopustiti. Kasnije će Crow reći da je provala u ured Ellsbergovog psihijatra bila točka kada je administracija predsjednika Nixona počela izlaziti izvan svake kontrole. Sljedeće 1972. godine vodoinstalateri provalit će u prostorije demokratske stranke u kompleksu Watergate u Washingtonu i tako će početi afera koja će dovesti do ostavke predsjednika Nixona. Skoro 40 desetljeća nakon objave pentagonskih papira i pokušaja administracije predsjednika Nixona da legalnim i nelegalnim načinima spriječi njihovo objavljivanje, svjetlo dana ugledat će golema količina povjerljivih dokumenata. Bio je to takozvani slučaj WikiLeaks. WikiLeaks se događa prije svega u tehnologijski promijenjenoj situaciji, inače politički kontekst se nije bitno promijenio. Napravili se jedan televizijski film o pentagonskim papirima, kojim imate scenu kako se jadni Ellsberg sad danima bavi time da fotokopira 6300, ne znam koliko, stranica dokumenata. Tada su još fotokopirni aparati, naravno, veliki, nezgrapni, teško je doći do aparata da vas ne kontrolira, jer ima ih malo i slično. Danas se to sa pritiskom prsta može prebacivati s jednog kompjutera na drugi zahvaljujući mreži. I to je postalo lakše. To curenje je postalo lakše. Istovremeno, State Department je uveo neku vrst intraneta, dakle internog kolanja informacije, u kojem je bilo nekoliko stotina tisuća adresa. I bilo je sasvim jasno da sa nekoliko stotina tisuća adresa se ne može zajamčiti
da neće iscuriti informacije. Dok se Wikileaks nije ustrojio 2006. godine, oni su, naravno, očekujući situaciju kakva jest, a zahvaljujući novoj tehnologiji u komunikacijama, se registrirali na Islandu, jer je to bilo relativno daleko od direktnog domašaja, sa nečim što se zvalo Sunshine Press, dakle izdavačko poduzeće koje se zvalo Sunčana svjetlost i tako dalje, koja je u prvom trenutku stvorila bazu od otprilike 1.200.000 dokumenata. To je recimo 50.000 puta više nego što su bili pentagonski papiri. Tu naravno ima svega i svačega, potpuno bezveznih bilješki koje nekakav diplomat nekom daje, ali to se događa u svim obavještajnim akcijama. I ima veoma važnih stvari. Za svaku državu u svijetu, u svakoj državi u svijetu su Amerikanci u igri, čak i hrvatski su se tu funkcionari bili spominjali koji su to i to rekli američkom veleposlaniku ili američkoj veleposlanici. Istovremeno, to je pokazalo vlastima u SAD da se protiv njih može igrati njihova igra. Jer je moderna, ili bolje rečeno suvremena vlast, dobrim dijelom funkcionirala tako što kontrolira međusobno komuniciranje građana. Do mjere koja se prije nekoliko dana u Švicarskoj pojavila kao neka vrst paroksizma, u kojoj sami građani najdemokratski na referendumu uvjerljivom većinom pristaju da ih se još više prisluškuje sa legalnim utemeljenjem u ime sigurnosti, jer kao što je davno rekao Hobbes, između slobode i sigurnosti, sigurnost je ona fundamentalna, prva, preča od slobode. I kad je sigurnost u opasnosti, ljudi pristaju na redukciju slobode. Julian Assange rođen je 3. srpnja 1971. godine u Townsville u australskoj državi Queensland. Njegova majka Christine sa 17 godina otišla je od kuće. Prodala je sve svoje slike kako bi kupila motocikl, šator i zemljovid i krenula na put dugo oko 2000 km do Sidneja. Tamo je na demonstracijama protiv rata srela Johna Shiptona. Iz njihove veze rođen je Julian Assange. Shipton nije ostao s obitelji, ali Assange ga neće zaboraviti. Kada će registrirati domenu wikileaks.org, to će učiniti pod imenom i prezimenom John Shipton. Nakon rođenja Juliana, njegova majka udala se za Bretta Assangea, glumca i kazališnog redatelja. Od tuda je Julianovo prezime. Kada je Julian Assangeu bila 13 ili 14 godina, njegova majka mu je kupila Commodore 64. Kada mu je bilo 16, kupio je svoj prvi modem. Sa 17 godina, prvi puta je posumnjao da će mu policija upasti u dom zbog hakiranja. Do sredine 1990-ih Assange je vodio napade hakera u baze NASA, u baze podataka Povjerenstva za prekomorske komunikacije, te na kraju u Milnet, tajnu podatkovnu mrežu američkih oružanih snaga. Pomogao je stvoriti niz besplatnih programa, među njima i programe za zaštitu podataka. To je napravio kako bi borcima za ljudska prava osigurao da zaštite svoje podatke od policije i sigurnosnih službi. Luke Harding i David Lee u knjizi Wikileaks pišu. Oko 1999. došao je na ideju web stranica za one koji objavljuju tajne podatke i registrirao ga pod imenom wikileaks.org, ali nije puno napravio u tom pitanju. Assange je živio u Melbourneu i tiho je podizao sina. Nakon što je završila bitka za skrbništvo nad sinom, bilo je to vjerojatno najstabilnije razdoblje njegova života. Između 2003. i 2006. Julian je studirao fiziku i matematiku na Melbourneskom sveučilištu, kao i filozofiju i neuroznanost. Nije to uspio završiti, ali ideja Wikileaksa ostala je uz njega. Trebale su proći godine da Assange pokrene svoj projekt. Domena wikileaks.org službeno je registrirana 4. listopada 2006. godine. Prvi dokument objavljen je u prosincu te godine. Isprva su najvažniji objavljeni tajni dokumenti bili dokumenti vezani uz američki i koalicijski angažman u ratu u Afganistanu i Iraku. Godine 2010. Wikileaks je počeo objavljivati goleme količine američkih diplomatskih telegrama i izvještaja. Tajne američke vlade počele su masovno izlaziti na vidjelo. To je bilo u, recimo tako, pozadini funkcioniranja suverenih vlasti koje su modernu tehnologiju u svim varijantama koristile, snimanja, audio, video, tako da više klasični špijuni u tom pogledu nisu imali puno posla. I onda je netko
tu igru okrenuo protiv njih. Ako je vlast mogla kontrolirati svakoga elektronički, praktički svakoga, ako vam danas kad vam popravlja kompjuter majstori kažu, znate, dobro da zalijepite, prelijepite tamo gdje se nalazi kamera ako ne koristite Skype, jer tko zna tko vas snima, to može biti paranoja i to vjerojatno jest paranoja, ali kao što je rekao već spomenuti Kissinger, kad me proganjaju nije nelogično da se kod mene razvije paranoja. Dakle, te su se stvari događale i onda jedna skupina ljudi koji su bili izvorno novinarke i novinari i hakeri, naprosto okrenula, što bi se reklo kod nas, pilu naopako i iskoristila tu tehnologiju koja je korištena za kontrolu građana protiv onih koji su to činili i obznanila tajne vladavine, ono što se nekad zvalo arkana imperi ili arkana dominacionis, dakle tajne vladanja, razobličila, osramotila puno političara, diplomata i tako dalje. Izašle su priče koje pokazuju kako se ružno govori jedni o drugima. Dakle, da vidite što oni zbilja misle. I s druge strane, da vidite što oni sve znaju, a prave se da ne znaju. To je puno važnije od toga. Nakon objavljivanja pentagonskih papira, Hannah Arendt objavila je svoj esej o laži u politici, u kojemu je pisala o prevarama i obmanama niza američkih administracija, te o tome kako su one nastojale izbjeći zakonima i ustavom propisane puteve u objavljivanju i vođenju rata. Nakon što su se na stranicama Wikileaksa počele objavljivati goleme količine tajnih podataka, uglavnom iz američkih izvora, nekoliko je filozofa i pisaca pisalo o tome. Jedan od njih bio je i Slavoj Žižek. U eseju objavljenom za London Review of Books u broju od 20. siječnja 2011. godine, Žižek je napisao da je pogrešno pretpostaviti da nas objavljivanje onoga što je držano u tajnosti može osloboditi. Premisa je potpuno kriva. Istina oslobađa, ali ne istina Wikileaksa. Pored toga, Žižek smatra da je pitanje takta i dostojanstva važno u međunarodnoj politici. On donosi ovaj primjer. Izraziti primjer takta u politici je tajni sastanak između Alvara Cunhala, vođe Portugalske komunističke partije, i Ernesta Mela Antunesa, prodemokratskog člana vojne skupine odgovorne za rušenje Salazarovog režima 1974. godine. Situacija je bila izuzetno napeta. S jedne strane, komunistička partija bila je spremna početi stvarnu socijalističku revoluciju, preuzeti tvornice i zemlju. S druge strane, konzervativci i liberali bili su spremni zaustaviti revoluciju svim mjerama. Antunes i Cunhal sklopili su sporazum, ali ga nisu javno iznijeli. Naizgled oni nisu ništa učinili osim što su se u svemu ne složili, ali su otišli s tog sastanka s dogovorom da komunisti neće početi revoluciju i tako omogućiti da se stvori normalna demokratska država i da antisocijalistički dio vojske neće zabraniti komunističku partiju. Moglo bi se tvrditi da je taj sporazum spasio Portugal od građanskog rata, a njegovi sudionici su čak i kasnije zadržali svoju diskreciju. Kada je od jednog novinara, mog prijatelja Cunhal, upitan za taj sastanak, on je odgovorio da će potvrditi njegovo održavanje samo ako to neće zanijekati Antunes. Ako ga pak Antunes zaniječe, on se nikada nije dogodio. Antunes je pak u tišini slušao dok mu je moj prijatelj govorio što je rekao Cunhal. Tako, time što ga nije zanijekao, on je ispunio Cunhalov uvjet i potvrdio održavanje sastanka. Tako gospoda s ljevice djeluju u politici. Postoje tipovi pregovora koji po svojoj logici ne mogu biti javni. I toliko je naprosto enervantno kad čujete novinarke, novinare po svijetu ili kod nas koji kažu, a sad su nastavili pregovore iz zatvorenih vrata. Jer se o ozbiljnim pitanjima koje se tiču, ne znam, teritorija ili raspodjele mjesta u vladi, ne može razgovarati javno, budući bi to natjeralo jednu i drugu stranu da se ponaša puno tvrđe nego što je realno nužno i zapravo onemogućilo dogovor. To nije sporno. Međutim, Wikileaks je ipak uglavnom davao podatke o stvarima koje su se već dogodile. Ja ne vidim nikakvog razloga zašto mi ne bismo doznali kako su se oni dogovorili prije 2 tjedna ili prije 3 godine. Argument drugi, koji se meni čini ozbiljnim, koji se nalazi danas proširen svijetom u mnogim filmovima i serijama tog tipa, kao što je Homeland i tako dalje, je da se na taj način ugrožavaju životi agenata u inozemstvu. Pokazalo se da nije bilo masovnog ubijanja, otkrivanja i ubijanja
američkih agenata u Iranu, u Sjevernoj Koreji, ne znam gdje bi to moglo biti. Dakle, da je to izmišljeno, se tu još uvijek dosta oprezno govori u šiframa o agentima, već i zato što obično kad dvojica razgovara ili dvoje ili dvije razgovaraju, barem jedan ne zna točno tko se nalazi iza šifre koje osigurava agenta, jer broj ljudi koji to doista znaju je veoma, veoma mali. I do toga se pokušava doći tako da jedna drugu stranu špionira na najvišem nivou. To Wikileaks nije otkrivo. Dakle, Wikileaks je zapravo, kako da kažem, virio pod suknju, ali recimo sa dileom, sa zakašnjenjem, osim u nekoliko manjih situacija gdje se još radilo ongoing, dakle još operacijama koje su trajale. I utoliko je zapravo dignuta buka koja realno nije utemeljena. Pokušaj da se Assange likvidira na razne načine, moralno i drugčije, su to dodatno zaoštrili. Interesantno, tu su sudjelovale i države od kojih se to ne bi očekivalo, kao na primjer Švedska. Bez obzira na to koliko opravdano ta optužba ili ne, Švedska je odbila jamčiti da ga neće izručiti SAD-u. I to se meni čini jako važno. Dakle, tu postoji opet ta vrst sindikata, interesa vlasti i obavještajaca da neke stvari ne mogu biti dodijeljene javnosti. Prosinca 2006. godine Julian Assange poslao je e-mail. U njemu je od Daniela Ellsberga, čovjeka koji je objavio pentagonske papire, tražio da postane javno lice projekta Wikileaks, objavljivanja strogo čuvanih vladinih tajni. Luke Harding i David Lee u knjizi Wikileaks pišu: Assange je hrabro pozvao Ellsberga da postane javno lice projekta, da se stavi nova zvijezda u nebeski svod čovjeka. Vladavina uz pomoć urote i straha ovisi o sakrivanju, napisao je Assange. Mi smo došli do zaključka da je poticanje svjetskog pokreta masovnog curenja informacija najučinkovitija politička intervencija. Ellsberg je isprava smatrao da je riječ o naivnom pothvatu. Kasnije će on postati oduševljeni pristalica Wikileaksa. Tako su se spojili pentagonski papiri i Wikileaks. Na novu 2007. godinu Assange je po prvi puta istupio u javnosti. Među prvima je kanadski CBS News objavio priču u kojoj je rečeno da će Wikileaks biti necenzurirana verzija Wikipedije za brojne dokumente i analize koji su procurili iz vladinih izvora. Po prvi puta je najavljeno da će postojati mjesto na kojemu će se čuvati goleme količine tajnih podataka i da će se nastojati pod svaku cijenu sačuvati izvor curenja tih podataka. Vlada Sjedinjenih Američkih Država, ali ne samo i ona, nije bila sretna zbog toga. A njihov šok je toliko velik ukoliko to što se sad događa s Wikileaksom je u potpunoj diskrepanciji sa činjenicom da se kao problem izvorno, to su pentagonski papiri pokazali prije 45 godina, radilo tomu da se skrivalo od javnosti sve što se znalo, pa i stvari stare 15 godina. Jer pentagonski papiri se bave situacijom od 45. nadalje. Do 60. se svašta tamo događalo. To se već moglo pokazivati. Prema tomu, ti ljudi koji su vodili državu, koji su smatrali svojim neprijateljima, ne samo medije, nego senat, kongres, pa i vlastite ministre, pa recimo obavještajci armiju, armije obavještajce i tako dalje, doživljavane napod otvore novine, piše šta su prije dva mjeseca na ručku rekli ruskom konzulu za kojeg jedni i drugi znaju da je špijun i s kojim pregovaraju o razmjeri nekoga, ili što je njihov veleposlanik ili ambasador u jednoj državi rekao šefu oporbe kako će ga podržati ako dođe na vlast i tako dalje. Stvari koje su više manje svi znali. To da će ambasador ili veleposlanik šefu oporbe protiv režima koje SAD kritiziraju dati do znanja da će imati podršku Amerikanaca, to zna i vlada i zna i oporba. Naravno da više znači kad se to čuje, ali to su ipak stvari koje su važnije principijalno, dakle za dokidanje ovog, ja bih rekao, koncepta vlasti kao utvrde koja se opkopima i zidovima i bedemima ograđe od svih, od, ne samo od njihovih, nego i takozvanih svojih, jer svojih ona nema, to je ispod, podrovano, dakle, kao kad se bježalo iz zatvora, prokopanje nekakav rov, nekakav tunel, kroz koji su te informacije curile i danas
više stvar sa zbivanjima kakva su bila u povodu pentagonskih papira nije moguća, jer stvar je već u međuvremenu iscure van. U studenom 1917. godine po Gregorijanskom kalendaru ili u listopadu po Julijanskom, boljševičko krilo Ruske socijaldemokratske radničke stranke predvođeno Vladimirom Iljičem Lenjinom srušilo je privremenu vladu na čelu s Aleksandrom Kerenskim i tako je počela Oktobarska revolucija. Nakon što su osvojili vlast, a Lav Trocki, jedan od vođa revolucije, rekao je da je to bilo lako poput dizanja pera, boljševici su počeli organizirati nove organe vlasti. Umjesto ministarstava stvoreni su narodni komesarijati. Vlada se nazivala Vijeće narodnih komesara ili Sovnarkom. Predsjednik Sovnarkoma bio je Lenjin. Za narodnog komesara za vanjske poslove odabran je Lav Trocki. On će na tom mjestu učiniti nešto što nitko prije njega nije učinio. Objavit će javno sve tajne sporazume koje je sklopila vlada carske Rusije. Robert Service u knjizi Špijuni i komesari rane godine Ruske revolucije piše: Trocki je organizirao narodni komesarijat za vanjske poslove iz daljine i rijetko je ušao u njegovu zgradu. Njegovi Lenjinov prioritet bio je osiguranje vlasti u Petrogradu. Trockom se sviđala anegdota koju su o njemu pričali, da je on htio objaviti tajne ratne sporazume sa saveznicima i onda zatvoriti dućan. Prvi put kada je to pokušao, nije uspio. Službenici koji su radili za privremenu vladu zaključali su pred njim vrata staroga ministarstva. Dok je njegova pratnja silom otvorila brave, većina službenika je otišla i Trocki je otkrio da je bivši zamjenik ministra vanjskih poslova Neratov pobjegao sa sporazumima. To je samo privremeno zaustavilo Sovnarkom. Tekstovi sporazuma otkriveni su i verificirani i Trocki ih je 21. studenoga 1917. odmah oslobodio za objavljivanje. Oni su potvrdili ono što su boljševici govorili cijelu godinu. Sada je to potvrđeno bez sumnje. Saveznici su ušli u rat s ambicijom povećanja svojih teritorija. U izjavi danoj povodom objavljivanja svih tajnih dogovora koje je sklopila carska vlada, Trocki je napisao: Ukinuće tajne diplomacije prvi je uvjet za poštenu, narodnu, istinski demokratsku vanjsku politiku. Među tim tajnim dokumentima bilo je svega. Rusija je zbog ulaska u rat trebala, na primjer, dobiti Istanbul i Sjevernu Perziju, dok su Velika Britanija i Francuska trebale proširiti svoju zonu utjecaja u područjima koje će kasnije dobiti nazive Irak, Jordan i Sirija. Bio je to samo dio sporazuma koji su sklopljeni između saveznika ili sila Antante. Prizor baš i nije bio lijep. Sile koje su tvrdile da se bore na strani pravednosti bezobzirno su dijelile teritorije trećih zemalja. To objavljivanje tajnih dokumenata koje su učinili boljševici u prvom mjesecu svoje vladavine jedinstveno je u povijesti diplomacije. I sama Sovjetska Rusija, kasnije Sovjetski savez, neće se kasnije odreći tajne diplomacije i pregovora. Govori profesor dr. Žarko Puhovski. Otvorenu politiku, temate iz onog starog dijaloga Atenjana sa Meljanima, vode oni koji imaju moć. U tom legendarnom dijalogu Atenjani kažu Meljanima: mi smo toliko i toliko jači, mi ćemo osvojiti otok, predajte se, bolje nego da sve pobijemo. I sad Meljani počnu razne argumente, vi nemate pravo i tako dalje, kažu: pustite vi to, mi smo dovoljno jači da vas pobijedimo. Ako smo dovoljno jači, nama zapravo diskrecija ne treba. Ili kao kaže Hannah Arendt, SAD se na jednom mjestu ponašaju kao svjetska sila, ne tako što to postaju, nego tako što se ponašaju kao da to jesu, iako postoji u tom trenutku Sovjetski savez koji je koliko toliko alpari Amerikancima. Dakle, svjetska sila si može u nizu situacija dopustiti otvoreni nastup. Osim kad se radi o međusobnim odnosima SAD i SSSR-a, gdje su koliko toliko vojno ravnopravni, pa onda stvari moraju biti diskretne. Male nacije trebaju diskreciju. Male nacije se moraju čuvati, jer one nemaju silu. I ovo što radi Wikileaks zapravo više oštećuje diplomaciju malih nacija, koji su uglavnom defanzivni, nisu sve, neke mogu biti, kako bi rekao Mao Tse Tung, mali imperialisti, kako je on to rekao za Vijetnam, to je isto moguće, ali većina malih nacija, zato što su male, slabe, se brane i njima je diskrecija, pa recimo jednostavno otvoreno, tajnovitost, važnija nego velikim. Mi nemamo u svijetu velikih iluzija o tomu kako se SAD ponašaju. Osim možda u Albaniji, na Kosovu, nigdje u svijetu niko ne vjeruje da SAD doista djeluju iz nekakvih
visokih načela obrane slobodnog svijeta i tako dalje, nego ih doživljavaju kao velesilu koja se po logici velesila i ponaša. Dakle, ta moć nije samo šansa da se nešto čini, to davno znamo iz osnova politike, opet od Hobsa, nego moć i obvezuje, moć onemogućuje da se neke stvari kažu. Oni koji su u oporbi imaju više slobode govora od onih koji su na vlasti. Ali, posebno je ograničenje slobode govora za one koji su slabi. I utoliko je jedna od oštrica onoga što se svi kliksom događa, ne samo uperena protiv najveće sile svijeta, dakle SAD, nego i protiv onih koji zapravo su nemoćni. Uz dodatak da se sad pojavljaju analize koje upozoravaju na to da tu ima nekih ograda da se ruski dokumenti glavno ne pojavljuju i da tu zapravo opet Putin na neki način profitira. To je naravno jedna vrst posthladnoratovske histerije, ali nije sasvim lišena neke osnove. Poštovane slušateljice i slušatelji, slušali ste Povijest četvrtkom, emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija. Današnju emisiju za vas su pripremili tekst čitao Ivan Kojundžić, emisiju snimio Alen Križančić,